Kakav trebaš biti čovjek da ispališ granatu na dječje igralište, snajperom ubiješ petogodišnje dijete koje se igra ispred zgrade? O besmislu rata kroz razgovor sa najbližim članovima obitelji ubijene djece razgovarala je autorica filma Praznine Anela Križanac. Film donosi 7 priča, po 2 iz Viteza i Orašja, te po jednu iz Novog Travnika, Travnika i Briševa. Moj motiv za snimanje ovog filma je taj što su većina djece o kojima film govori moji vršnjaci. Zajedno smo bili u ratu, u istom paklu ratnom, i oni su ubijeni, ja sam preživjela. I ako nešto danas mogu učiniti da se pobunim protiv toga, mogu napraviti filmski zapis koji će biti njihov oduzeti glas i njihov produženi krik koji kazuje kako je rat potpuni besmisao. Gledajući jednosatni film, publika je plakala, suosjećajući se s obiteljima ubijene djece, koji ni u jednom trenutku svoje boli nisu pokazali mržnju. Film je nastajao 2 godine u tišini, bez medijskih objava, upravo zbog boli i poštovanja prema sugovornicima, kaže redateljica. Jer zaista ovo je poseban projekt. Ovo je nešto što je duboko obilježilo mene i ja vjerujem da večeras nitko nakon ove projekcije neće izići ravnodušan. Ali je važno kazati kako je film ipak u svojoj teškoj boli ipak lijep film. On je film koji donosi optimizam. Jer je nevjerojatno, meni nepojmljivo, koliko ljudi s kojima sam razgovarala imaju snagu. Kako dostojanstveno sve ove godine žive svoje praznine. 2 priče iz Viteza su priče o ubijenoj djeci na Osmici u lipnju godine 1993. Tada ih je od ispaljene granate na dječje igralište ubijeno 8, dok su se igrali u neposrednoj blizini kuće. Za potrebe filma govore obitelji Garić i Grebenar. Kad me ovo sve posjeća, onda mi je sve teže i teže, u stvari, kad se o tom govori, kad se ovi snimci vidi sve što od nome, što sam rekao i ono prije pričesti, krizme, sve, kako su oni odrastali, tad mi je sve to bilo teško, pa i dan danas. Fino su, lijepo su rekli. Neki od ovih koji su sudjelovali u filmu, da je zapravo taj trenutak odabira čovjeka da puca. Da je pitanje odakle on zapravo dolazi. Zašto ljudi dođu do takvog stanja uopće? I pitanje hoćemo li ikada išta iz ovoga naučiti i hoćemo li imati vremena za ljudskost u budućem vremenu. Evo, možda taj film bi trebalo da pogledaju svi, i ne samo ovaj film, nego gdje su stradali i drugi, i da se za buduće drukčije pravi život. Ne postoji točan broj u ratu ubijene djece u Bosni i Hercegovini, a puno je tužnih, neispričanih priča. Za potrebe jednog dokumentarnog filma morala je stati, kaže autorica, kojoj je želja da film pogleda što više ljudi, jer riječ je o univerzalnoj, autorskoj poruci, kako su u besmislu rata bez ikakvog razloga ubijani oni najnevini.